smrtnim žrtvama nevino pobijenim obitelji Zec, jer svi znamo što se ovdje dogodilo prije 30 godina, svi znamo tko su počinitelji, svi znamo koji su bili motivi, a isto tako svi znamo da za to nitko nije odgovarao. Tragično je da u posljednjih 30 godina gradonačelnik grada Zagreba nije komemorirao ovaj zločin, da nije sudjelovao na ovoj komemoraciji i da se pušta da na taj način da ovakvi zločini padaju u zaborav. Ovdje sam kao gradonačelnik grada Zagreba, ali i zajedno sa cijelom delegacijom u kojoj je i predsjednik gradske skupštine gospodin Klisović i drugi gradski zastupnici, jer želimo živjeti